Ja sam Inga Kunert, potpredsjednica sam udruge SportMev, to je sportska udruga studenata medicine. I evo, nalazimo se ispred Šalate 3, zgrade medicinskog fakulteta, gdje smo se danas okupili kako bismo obilježili 15. po redu utrku 162 stube. Utrka ove godine ima i humanitarni karakter, što je zapravo čini posebnijom nego inače. Ove godine imamo oko prijavljenih preko interneta oko 450 natjecatelja. Trči se ruta koja je duga 4,2 km. Ruta će ići odavdje s medicinskog fakulteta, a protezat će se putem Suhinove sve do Rockefellerove i Škole narodnog zdravlja. Na taj način povezujemo dvije temeljne institucije vezane uz zdravstvo, Medicinski fakultet i Školu narodnog zdravlja Andrija Štampar. Zatim se natjecatelji vraćaju prema medicinskom fakultetu i spuštaju se Novakovom sve do podnožja Schlosserovih stuba, prema kojima je zapravo i sama utrka dobila ime. Njih ima 162 i zato se zapravo naša utrka zove 162 stube. Održava se 15. put za redom i zapravo posebno to što tijekom i nakon utrke održavaju se i edukativne radionice, gdje naši kolege zapravo demonstriraju svoje znanje i pokazuju brojne vještine koje imaju kako bi zapravo građanima približili našu struku, a i pomogli ujedno. Također, kao što sam rekla, utrka ima humanitarni karakter, te svaki natjecatelj, a i bilo koji građanin može donirati, bilo ubacivanjem u preveć pripremljene kutije, a i uplatom na humanitarni račun koji se zapravo može naći na našim Facebook stranicama, a i ovdje smo zapravo naznačili broj humanitarnog računa na koji će se uplate primati sve do 22. lipnja, te su namijenjene zapravo za pomoć obitelji zaposlenoj na našem fakultetu kojima je kuća stradala u potresu u Čučerju i zapravo im na taj način želimo olakšati svakodnevicu. Ovakvi izvanredni uvjeti zapravo nisu nam strani, s obzirom da se utrka tradicionalno održavala u veljači, no zbog epidemioloških mjera smo je morali odgoditi, ali evo, iskreno, koliko se ja sjećam, nikada nismo imali utrku po snijegu, bilo je tu i lošeg vremena i kiše i svega, ali evo, ovo je prva jedinstvena prilika, a odaziv je svejedno fantastičan.